Klub socijaldemokrata danas želi ukazati na jednu veliku nepravdu koja će se dogoditi u hrvatskom društvu, a radi konverzije iz kune u euro. Naime, pred vratima je velika opasnost da naši poduzetnici, gotovo 250 tisuća poslovnih subjekata u Hrvatskoj, od vlade dobe novi harač. Riječ je o situaciji da je njihov temeljni kapital u njihovim dioničkim društvima, društvima sa ograničenom odgovornošću i jednostavnim društvima sa ograničenom odgovornošću u obvezi prema zakonu, u novom zakonu o uvođenju eura, konvertirati i to ovjeriti izjavom kod javnog bilježnika. Nažalost, takva izjava kod javnog bilježnika ne može biti oslobođena plaćanja određenih taksi i upravo taj proces konverzije za koji vlada cijelo vrijeme najavljuje da neće biti na teret građana, a vidimo da bi mogla biti na teret poduzetnika, mogla bi koštati u prosjeku oko 330 eura za svaki poduzetnički subjekt u Republici Hrvatskoj. Stoga smo mi danas kao odgovorni saborski zastupnici i klub uputili u saborsku proceduru zaključak kojim obvezujemo vladu da po službenoj dužnosti se učini ova konverzija, odnosno da ona ne ide na trošak poduzetnika. Isto tako, danas, nakon ove tiskovne konferencije, upućujemo i otvoreno pismo predsjedniku vlade. Želimo mu ukazati na eventualni mogući propust koji se dogodio, jer smatramo da ima još dovoljno vremena da se on do samog uvođenja eura ispravi. Činjenica je da je zakon o uvođenju eura propisao i rokove i da su ti rokovi do maksimalno 3 godine za naše poduzetnike. Ali je isto tako činjenica da je taj zakon definirao i kazne ukoliko do te konverzije ne dođe, i te kazne su zapravo ono što najviše zabrinjava naše poduzetnike. One iznose primjerice 6630 eura za pravnu osobu, odnosno za odgovornu osobu u pravnoj osobi 920 eura. To su značajni iznosi za nešto što nisu odlučili poduzetnici da će mijenjati, već je odluka, politička odluka, ne samo ove vlade, nego vladajuće većine i široko opredjeljene javnosti u koju se i mi priklanjamo, da Hrvatska treba uvesti euro i zamijeniti svoju nacionalnu valutu eurom. To nikako ne smije biti razlog da upravo oni koji su najranjiviji u ovom periodu, koji sa svih strana upućuje na razne probleme, sjetimo se, poduzetnici su bili i u lockdownu, oni su se borili za očuvanje radnih mjesta, njih je s jedne strane napao COVID, sa druge strane sada ih tlači i inflacija. Uistinu smatramo da nije ni vrijeme, ni trenutak da se uvođenje eura prelama preko leđa naših poduzetnika. Mi smo pričekali sa ovom inicijativom jer je nju početkom mjeseca otvorila udruga Glas poduzetnika. Oni su jasno iznijeli u medijima poruku premijeru da to ne smije biti novi namet za poduzetnike. Kako vidimo da vlada ne reagira, što više premijer je nakon jedne sjednice predsjedništva stranke najavio da nije riječ o velikim iznosima za poduzetnike i da oni to mogu podmiriti. Mislimo da to nije dobar pristup. Stav socijaldemokrata je da poduzetnici moraju biti glavni partneri ne samo vlade, nego društva u cjelini. Upravo poduzetnici su ti o kojima ovisi i gospodarski razvoj i standard društva, i mislimo da je ovo najmanje što u ovom trenutku za njih treba učiniti. Stoga i otvorenim pismom i našom inicijativom apeliramo da vlada poduzme ono što je u njenoj mogućnosti, da ova konverzija ne bude na teret poduzetnika, već da upravo se obavi po službenoj dužnosti. Kolega Zvane Brumnić ima još nekoliko detalja o ovome, pa je...